Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović danas je održao hutbu u Zagrebačkoj džamiji. Ovom prilikom još jednom je ukazao na zločin bez presedana koji se događa u Palestini. Nasilje kojem svjedočimo ovih dana i sedmica u Palestini i Izraelu prema nevinim civilima, zločin je bez presedana. Osuđujemo zlo i pozivamo na mir i zaštitu nevinih ljudi. Kolektivno kažnjavanje palestinskog naroda je neprihvatljivo. Ono vodi genocidu i mora odmah prestati. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih naroda mora uspostaviti mir u Gazi i poštivanje međunarodnog humanitarnog prava. Počinitelji zločina i njihovi naredbodavci se moraju predati u ruke pravde kako bi odgovarali za zločine koje su počinili. Braćo i sestre, pripadnici islamske i jevrejske zajednice vjernika žele živjeti u miru, jer su stoljećima bili upućeni jedni na druge. U našoj Bosni Jevreji nikada nisu živjeli u getu. Njihove sinagoge bile su odmah uz naše džamije, a njihove kuće uz kuće muslimana po našim mahalama. Kazao je da su muslimani Hrvatske inspiracija mnogim zajednicama u Evropi. U velikoj smo nadi da će i novi naraštaji muslimana, jednako kao i njihovi preci, nastaviti ovaj put, oslanjajući se na vaša postignuća, radeći za dobro cijele zajednice i cijelog društva. Naša je obaveza da činimo dobra koliko možemo, a uspjeh zavisi od Allaha Dželešanuhu. Zato se njemu obraćamo i u njega se uzdajmo onako kako su to činili vjerovjesnici i dobri ljudi među nama. Naglasio je važnost prve obrazovne ustanove Islamske zajednice u Hrvatskoj, gimnazije dr. Ahmed Smajlović. Sutra ćemo obilježiti 40. godišnicu od osnivanja prve obrazovne ustanove Islamske zajednice u Hrvatskoj. Gimnazija dr. Ahmeda Smajlovića nastala je u teškim vremenima za našu zajednicu i naš narod. Nadohnuti prvim kuranskim objavljenim farzom i govorom vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su obrazovanje i sticanje znanja prve i bespogovorne dužnosti svakog muslimana i svake muslimanske, vojstvo naše islamske zajednice u Hrvatskoj utemeljilo je ovu školu i omogućilo novim generacijama mladih da započnu svoj obrazovni i akademski put upravo pod ovim svodom. Na kraju je prisutnim vjernicima poručio da uvijek budu pravedni te da grade mir, jer je izgradnja mira jedan od osnovnih zahtjeva naše vjere.